Pozdrav ekipa, moje ime je Sara Luzar Smajić, imam 26 godina i profesionalno sam borkinja, bavim se MMA-om. Nedavno sam imala prvu borbu za najveću europsku organizaciju KSV s kojom sam nedavno i potpisala. To sam pobjedila odlukom i to je to, sad idemo dalje. Ovim sportom se bavim sad već 4 godine. Općenito u sportu sam 20, ali u borilačkom 4. Počela sam sad negdje 2 do 3 treninga tjedno, sada treniram znači 6 dana u tjednu, obično 2 puta dnevno. Intenzitet treninga u ovom sportu je prilično jak. Imam također i poruku za djevojke koje bi se htjele ili koje se bave ovim sportom. Znači to što ženski borilački sport još uvijek nije dovoljno razvijen, ne treba vas postavati nego motivirati, jer baš vi možete biti one koje su ponukale ostale cure da krenu u ovaj sport.